Građani Bosne i Hercegovine danas biraju lokalnu vlast. Biračka mjesta su otvorene jutros u 7 sati, a na birališta će se moći izaći do 19 sati, do kada bi građani trebali iskoristiti svoje pravo i glasati. Lokalni izbori neće biti održani u općinama koje su pogođene poplavama. Konačnu odluku donijela je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Donosimo što građani Tomislavgrada misle o lokalnoj zajednici, očekuju li promjene, ali iz kojih razloga izlaze na izbore. Pa trebalo bi neke stvari mijenjati. Ovi naši političari su uspavani, promjene trebaju posebno za mlade da ne odlaze, da bude ovdje. Nema nas, prazna ulica, prošetam od kuće do kafane ili do opštine, nema, samo auta prođu, a ljudi nema. Što vi mislite, kako bi se to moglo promijeniti? Treba otvarati radna mjesta. Ljude zaposliti, školovati, spremati i ovi što školuju odu. Medicinara nemamo. Ja sam stari čovjek, odem u bolnicu, imam ja sve tamo usluge, ali fali ljudi. I što mislite, evo, hoće li se nakon ovih lokalnih izbora nešto promijeniti? Ja ne očekujem baš puno. Evo, koliko godina glasujem, ali nisu promjene na vidiku. Samo se ponavljaju ljudi ili ponašanja, a promjena vrlo malo. Znači, po vašem govoru niste baš zadovoljni stanjem? Nisam zadovoljan, izašao sam, ali ne nadam se puno. Mislim, da tako razmišlja i dobar broj građana. To je moja građanska dužnost. Smatrate li da će se nešto promijeniti? Teško. Teško, ali volimo pokušati. Na svoju građansku dužnost, ja sam imao moždani, pa ne govorim. Dobro, izašli smo svoju građansku dužnost da obavimo, pa šta bi ovdje dadni? Što vi mislite, gospođo, hoće li bar poslije ovih izbora biti nekih promjena? Pa valjda bi trebalo. Nadamo se. Jeste li vi zadovoljni uopće stanjem u lokalnoj zajednici? Pa mi jesmo, mi smo stariji i nama je dobro. Imamo pojas popiti, dica daju, hvala Bogu, i dobro je. Pa ja. Imaju dica, da nema dice, da je samo radi njih mogli bi kretati. Pa da nam bude bolje. Što biste vi to promijenili pa da nam bude bolje? A ne znam ti, ja u politiku se ne miješam, ja sam. Evo, mislite li da će stanje biti bolje ili gore? Ne bi ona ništa mijenjala. Ne bi ja mijenjala, meni je sve jedno, ja sam 80 godina. Promijenila što sam tila, hvala vam. Moja građanska dužnost, uvijek sam izlazio i izlazit ću, dok budem mogao hodat. Očekujete li promjene? Pa uvijek se treba očekivati nešto bolje. Bili stari ili novi, uglavnom očekujem uvijek bolje. Što vi smatrate da treba promijeniti? Evo, što biste promijenili, a što je dobro, a što loše u lokalnoj zajednici? Pa dobro, ima i dobrih i loših strana. Teško je sad, za kratko vrijeme vam nešto nabrojati. Pa, otkad je mogućnost da odlučujemo ko će biti u vlasti, ja izlazim na izbore i ovaj put se iz tog razloga sam izašao na izbore. Smatrate li da će doći do promjena? Pa ja mislim da hoće. Mislim, nemam protiv nikoga ništa, ali nekako zbog mjesta u kojem živimo, zbog ostanka mladih ljudi, trebalo bi doći do nekih promjena. A svi smo mi, ne znam ni ja, i svih stranaka, svi smo tu negdje, ali trebalo bi malo kvalitetnije raditi. Što mislite? Donositi neke odluke. Što mislite, kako je općenito stanje u lokalnoj zajednici? Je li dobro ili je pak loš? Pa meni je osobno lijepo, ali bi volio da i svim drugim ljudima bude ljepše, a jedan od načina je da lijepi, mladi, pametni, pošteni, moralni ljudi dođu u određene strukture, vlasti ili institucije, onda bi se stvari bile još bolje nego što su sada. Što mislite, hoće li nakon ovih lokalnih izbora doći do nekih promjena? Pa ja se nadam da hoće. Evo, a ako i ne dođe, ljudi koji bi ostali na vlasti, rećemo, moraju se potruditi i malo kvalitetnije donositi neke odluke. Do 11 sati prema komisiji je 11% bilo izlaznosti. Smatrate li da je to ipak niska brojka? Mislim da je, jer ipak bi trebalo u većem broju izlaziti, jer ovo je zanimljiva stvar da mi možemo odlučivati ko će nas predstavljati u institucijama. Pa moja dužnost je izići za kog mislim da je za moj pojam dobar, manje više spisom isti, i tako zaokružiti listu i tako
Očekujete li možda neke promjene? Pa promjene nek nastaju ovako ko što radi, bit će dobro. Je tako. Što se tiče promjene za mene, manje više. Nema tu nešto ekstra. I evo za kraj, ima li nešto evo, na lokalnoj razini da ste možda izrazito zadovoljni što je se napravilo i evo možda što bi se moglo još? Rade ljudi, prave, vazda nešto novo ima, a vazda možda nešto bolje, ali sve, zadovoljno se svi što radi. Pa moja građanska dužnost, a sad neke promjene možda i očekuje da bude bolje, sad vidit ćemo. Znači očekujete zapravo promjene na bolje? Pa normalno. Da. I evo za sada, s čim ste onako zadovoljni, što je se to dobro napravilo, a što bi se možda evo još moglo po vama učiniti? Pa ljudi rade, ali uvijek može bolje. Sad ne znam koja garnitura može bolje, ali ja imam svoje mišljenje i vjerojatno ću okružiti one koje mislim da su bolji. Pa ne znam šta bi rekao. Svi obećavaju, a hrvatska djela se brišu pomalo. Sakrivaju i ti dite svoj. Za male se pare kupuju pojedini ljudi. Možda nas ima oni pravi 10%. Ono ostalo, jedna garnitura livo, jedna garnitura desno, ali malo desno. Uvijek livo. Priprodaju se za male pare. Obična je među ljudima laž, nevjerica, strah, ali slabo se vjeruje u Boga. Najzadnje. To je najzadnje. Nema šta dalje govoriti. A očekujete li evo kakve promjene s ovim izborima? Svakog dana se, nadam se, da će biti sunce pravo. Da će se vjerovati više u Boga i da će se poštovati čovjek i dostojanstvo i vjera u Boga. A što bi vi evo promijenili na lokalnoj razini? Što je to dobro, a što je to loše? Promijenio bi sam autoritet ljudi, da se ponašaju ljudski, da vjeruju u se, da se onaj povede u općini, u cijeloj općini, da se povede bacanje otpada. Ono je sramota što ima na putu Tomislavgrad prema Rami. Ono je sramota. I sad neki nas se vidio isto neko otpad onaj da se baca. Tako i u mome selu. I u mome selu isto svako nekoliko cigla je, obnavla se kuća, cigla je u Ričinu. A tako, obično je tako sve. I vidi ovo, još najviše šta je. Goruća rana. Dođu svi na misu. Sva su auta, evo ovako, isto puščani meci. Čim se izađe iz crkve, pale se auta, ode. A da neko izjutra ti dođe da kaže hvala Isus, kako si spavao, to je nemoguće. To je nemoguće. To je jedina bolest ljudi, jedina bolest ljudi koji, kako bi ja rekao, zatvoreni su totalno. To je teško se upitati, to je teško dignit oči i pogledati u nebo. Samo je ovako, ej, di si, kako si? A da otvori oči da kaže kako si prijatelju, to je možda 10% samo. Dužnost i obveza kao kad čovjek kaže iđem ovdje, onda znam kako se trebam ponašati. Je li tako? Tako je. Pa eto vidim. Očekujete li nekakve promjene poslije ovih izbora? Pa, promjene su uvijek. U starom Dubrovniku je se svake pola godine mijenjalo rukovodstvo i uprava. Pa treba svaki put mijenjati što češće da nam bude dobro, jer ne možeš na ovaki način da ja 4 godine boli me briga. Da. I evo za kraj, što je to dobro evo na lokalnoj razini trenutno, a što biste vi evo možda malo drugačiji? A da se malo više o malim ljudima brinu, rećemo o okolišu i ekologiji i svega toga, ima toga, ali ne kamion asfalta,
ni da dalje govorim. Svoju građansku dužnost obavili su i kandidati za načelnika općine Tomislavgrad Ivan Buntić i Tomislav Krišto. Svemu onome što se jutro događalo na biralištima na području općine Tomislavgrad razgovaram s Josipom Tadićem, članom izbornog povjerenstva općine Tomislavgrad. Josip, evo za početak, je li sve regularno, je li sve na vrijeme otvoreno? Sve je regularno, sva biračka mjesta su na vrijeme otvorena. Trenutno do 11 sati, znači izlaznost je bila 11%, to je oko 2132 birača su iskoristila svoje pravo glasa. Izbor teku neometano, znači sve u najboljem redu prolazi trenutno. Dakle, na terenu sve funkcionira onako kako treba. Da, tako je, sve funkcionira tako kako treba, birački odbori odrađuju svoje, glasači pomalo dolaze, zadovoljni smo. Idemo zaključiti, birališta su otvorena do 19 sati, evo, pozvati građane da obave svoju građansku dužnost. Pa pozivamo sve koji nisu iskoristili svoju građansku dužnost da iziđu na i ove izbore i da daju svoj glas onome koga smatraju da treba dobiti taj glas. Hvala vam puno, vidimo se još kasnije. Toliko ovdje ispred općine Tomislavgrad gdje je i sjedište izbornog povjerenstva. Vraćamo se natrag. Birališta ostaju otvorena do 19 sati, a mi vas pozivamo da večeras od 20 sati i 30 minuta budete uz program Pro televizije i gledate emisiju uživo u kojoj ćemo pratiti rezultate lokalnih izbora 2024.